Tama je bila gusta, gotovo opipljiva. Marija je osjećala kako joj srce udara u grlu dok je stajala nepomično, nesposobna razaznati išta oko sebe. Disanje joj je bilo plitko, a svaki udah donosio je miris vlage i nečega trulog, poput zemlje koja je predugo bila zatvorena. Prstima je pokušala pronaći telefon, no hladna ruka dotaknula joj je rame. Instinktivno je odskočila unatrag i ispustila nož, koji je uz glasan metalni zvuk pao na pod. Tko je tamo? Vrisnula je, ali njen glas zvučao je neprepoznatljivo, drhtav i slab. Iz tame je progovorio glas, poznat ali čudno iskrivljen. Bio je to glas njene majke. Rekla sam ti, dijete moje, nitko ne može pobjeći od onoga što je zapisano. Marija je osjetila kako joj noge klecaju, dok su se njezine oči pokušavale priviknuti na mrak. U trenutku, svjetlo iz hodnika bljesnulo je natrag, ali nije donijelo nikakvu utjehu. Pred njom je stajala figura. Nije to bila njena majka kakvu je pamtila, već izobličena sjena, s licem prepunim bora i očima koje su bile prazne, bez ikakvog života. Mama? Prošaptala je Marija, iako je već znala odgovor. To više nije bila njena majka. Figura je zakoračila naprijed. Svaki korak bio je težak i prodoran, kao da se prostorija sama pod težinom urušavala. Nisam ja ta koju trebaš zvati. Rekla je hladnim glasom. Ja sam ovdje samo da ti pokažem posljedice. Marija je bila ukočena od straha. Posljedice čega? Nisam ništa učinila. Nisam ti ništa učinila. Viknula je. Suze su joj klizile niz obraze. Tvoje riječi, tvoji izbori. Kletva se prenosi dalje, Marija. Nisi samo ti ta koja će platiti. Pogledaj iza sebe. Rekla je figura, a njezin glas sada je bio poput zveckanja razbijenog stakla. Marija se, protiv svake logike i vlastitog straha, polako okrenula. U odrazu ogledala na zidu, iza nje, ugledala je vlastitu sobu, ali unutar odraza scena je bila potpuno drugačija. Vidjela je Miru kako sjedi na kauču u svojoj kući, ali s istim izobličenim licem i praznim očima. Iza Mire stajalo je nekoliko drugih sjena, ljudi koje Marija nikada nije vidjela, ali koji su je promatrali, nepomični i prijeteći. To nije stvarno. Šapnula je, dok joj se cijelo tijelo treslo. Oh, stvarno je. Odgovorila je figura iza nje. Ovo nije tvoj kraj, Marija. Ovo je samo početak. Tada se ogledalo razbilo u 1000 komadića, a prostorija je ponovno utonula u tamu. Jedini zvuk bio je Marijin vrisak. Marijin vrisak odjekivao je u potpunom mraku, no taj trenutak kao da nije bio stvaran. Srce joj je lupalo u grudima, a zrak u prostoriji postao je težak, gotovo ugušujući. Kada je konačno skupila hrabrost otvoriti oči, našla se na potpuno drugom mjestu. Stajala je na rubu šume, s tlo prekrivenim gustim slojem magle koja joj je dopirala do koljena. Zrak je bio vlažan, a u nosnice joj je ulazio oštar miris zemlje i truleži. Drveće je bilo izobličeno, grane poput ruku pružale su se prema nebu. Nije bilo ni traga njenoj kući, ni ogledalu, ni figuri koja je do malo prije bila iza nje, no osjećaj opasnosti bio je jači nego ikada prije. Gdje sam? Što je ovo? Prošaptala je sebi dok je s nesigurnim koracima hodala naprijed. Zatim je začula glas, Mirin glas. Bio je dalek, ali prepoznatljiv. Marija, pomozi mi. Mira? Povikala je, trčeći u smjeru odakle je dolazio glas. Nije razmišljala, nije se zaustavljala. Osjećaj krivnje zbog svega što se dogodilo, Miri tjerao ju je naprijed. Marija! Ponovno je začula Mirin glas, ovaj put bliže. Ali nešto je bilo čudno. Glas je zvučao neprirodno, isprekidano, kao da dolazi iz nekog starog radija. Marija je usporila korake, osvrćući se oko sebe. Magla je sada bila toliko gusta da je jedva vidjela svoje ruke ispred sebe. Mira? Prošaptala je, a zatim zastala. Pred njom, u gustoj magli, nazirao se lik. Bila je to Mira
ili barem ono što je izgledalo poput nje. Stajala je nepomično, glave pognute, dok joj je kosa prekrivala lice. Mira, jesi li dobro? Pitala je Marija, prišavši korak bliže. No nešto je bilo duboko pogrešno. Mirino tijelo bilo je ukočeno, a ruke su joj bile neprirodno iskrivljene, kao da ih netko drži u strašnom položaju. Zatim je Mira podigla glavu, otkrivajući lice koje je bilo sve samo neljudsko. Oči su joj bile crne, prazne, a osmijeh koji se razvukao preko njenog lica bio je iskrivljen, poput maske. Prekasno je, Marija, izgovorila je glasom, koji nije bio njezin. Marija je vrisnula i zakoračila unatrag, ali osjetila je nešto hladno kako je hvata za gležanj. Pogledala je dolje i vidjela ruku koja izranja iz zemlje, prljavu, s noktima crnim poput ugljena. Ruka ju je povukla dolje s tolikom snagom da je pala na koljena. Magla oko nje počela je kovitlati, stvarajući oblike, lica, figure, sve one koje je u ogledalu vidjela. Ne možeš pobjeći, rekao je glas iz magle. Bio je to isti glas koji je čula u kući. Kletva nije završena. Ovo je samo početak. Dok ju je hladna ruka povlačila dublje u zemlju, Marija je mogla vidjeti samo Mirino iskrivljeno lice kako stoji iznad nje, smiješeći se na način koji ju je ledio krv u žilama. I tada je sve utihnulo. Magla je prekrila sve. Osjetila je kako ju tlo guta, a pritisak na njezinim prsima bio je nepodnošljiv. Marija je pokušavala viknuti, ali glas joj je bio ugušen, kao da joj nešto čvrsto steže grlo. Sve što je mogla vidjeti bilo je izobličeno lice Mire, čije su crne oči bile bez dna. Povlačila ju je sve dublje i dublje, dok su se zvukovi iz magle stapali u jezivi, gotovo neljudski šapat. Odjednom, Marija je osjetila oštar udarac. Kao da je pala s velike visine, našla se na hladnoj, vlažnoj podlozi. Naglo je udahnula, povrativši svijest. Bila je sama. Magla je nestala, a oko nje se nalazila šuma. Tišina je bila neprirodna. Nije bilo ni cvrkuta ptica, ni šuma vjetra. Samo jeziva praznina. Gdje sam? Pitala je tiho, držeći se za bolna rebra. Progutala je knedlu i ustala na noge, osvrćući se oko sebe. Drveće je izgledalo još mračnije nego prije, a svaki korak pod njenim nogama odjekivao je kao da se nalazi u nekoj beskrajnoj šupljini. Dok je hodala, ugledala je svjetlost u daljini. Bila je slaba, treperava, poput svjetlosti svijeće. Srce joj je govorilo da treba bježati, ali znatiželja je bila jača. Korak po korak približavala se izvoru svjetlosti. Stigla je do malene čistine, gdje je stajala stara, oronula koliba. Vrata su bila poluotvorena, a iznutra se naziralo slabo svjetlo. Nešto ju je tjeralo da uđe, iako je svaki instinkt vrištao da se vrati. Unutrašnjost kolibe bila je sablasno jednostavna. Stol, stolica i svijeća koja je tinjala na stolu. Na stolu je ležala knjiga. Bila je ogromna, s kožnim koricama i starim, pohabanim stranicama koje su mirisale na vlagu i prah. Na naslovnici nije bilo naslova, samo simbol. Kružni uzorak s isprepletenim linijama, nalik na spiralu. Marija je nesvjesno posegnula za knjigom. Kad je otvorila prvu stranicu, oči su joj se proširile od šoka. Na stranici je bilo njezino ime. Marija Petrović, grešnica. Srce joj je zastalo. Okrenula je drugu stranicu i ugledala popis svih svojih grijeha. Svaki trenutak kad je lagala, povrijedila nekoga ili učinila nešto što je smatrala pogrešnim. Na posljednjoj stranici velikim crnim slovima stajalo je: tvoja sudbina čeka. Dok je čitala, vrata kolibe zalupila su se silovito, a svijeća na stolu ugasila se. Glas, dubok i hladan, ispunio je prostoriju. Pozdravljam te, Marija. Dobrodošla u posljednje poglavlje svog života. Marija je vrisnula, bacivši knjigu na pod. Tlo pod njezinim nogama počelo se tresti, a zidovi kolibe pucati. Stajala je okružena tamom koja je prijetila da će je progutati. U posljednjem trenutku, u očaju, pokušala je otvoriti vrata, ali ruke su joj bile obamrle, a snaga je nestala.
Zrak je bio težak, a glas je nastavio. Jednom kad prekršiš kletvu, nema povratka. Spremna si za posljednji korak. Dok su zidovi kolibe pucali, a tama postajala sve gušća, Marija je osjetila hladnoću kako joj probija kroz kosti. Svaka sekunda bila je poput vječnosti. Glas, koji ju je do tada izluđivao svojom prijetećom prisutnošću, postao je tiši, ali jeziviji, šapćući riječi koje nije mogla razumjeti. Marija je napokon skupila hrabrost i potrčala prema vratima, koja su sada bila jedva vidljiva u tami. No, svaki korak koji je napravila činilo se kao da je sve dalje od cilja. Pod nogama tlo je postajalo mekano, nalik na blato koje ju je usisavalo sve dublje. Borila se, vrištala, ali nitko nije mogao čuti njezin očaj. Ne možeš pobjeći. Prošaptao je glas. Ovaj put sasvim blizu njezina uha. Marija je osjetila ledeni dah na vratu i u očaju pala na koljena. Pogledala je prema knjizi, koja je sada bila ponovno na stolu, iako ju je prije bacila na pod. Svjetlost je iznova zasjala iz nje, privlačeći je poput magnetske sile. Što želiš od mene? Viknula je. Glas joj je pucao od straha. U tom trenutku vrata kolibe su se naglo otvorila i svjetlost iz vanjskog svijeta prodrla je unutra, osvjetljavajući lice Mire. No, Mira više nije izgledala kao njezina prijateljica. Oči su joj bile potpuno crne, a lice iskrivljeno u bolesni osmijeh. Marija, izgovorila je Mira glasom koji nije bio njezin. Vrijeme je da prihvatiš ono što si pokrenula. Marija je ustuknula, pokušavajući se udaljiti, ali Mira je zakoračila prema njoj. Soba je sada bila ispunjena užasnim zvukovima, škripanjem, šaptanjem i jezivim kricima koji su dolazili nijotkuda. Knjiga na stolu počela je sama od sebe listati stranice, zaustavljajući se na posljednjem poglavlju. Na stranici je pisalo: Posljednja žrtva. To si ti, rekla je Mira, sada stojeći tik uz Mariju. Sve se vraća, sve se plaća. Tvoja sudbina je zapečaćena. Prije nego što je Marija uspjela odgovoriti, Mira ju je uhvatila za ruku. Dodir je bio leden, gotovo paralizirajući. Tlo pod njima se otvorilo, a koliba je nestajala u mraku. Sve što je ostalo bila je Marija, koja se spuštala u beskonačnu prazninu. Marija je osjećala kako se tlo pod njom urušava, ali nije imala snage reagirati. Na tren je pomislila da je umorna, da se sve ovo događa zbog njenog straha, da nije stvarno. No, svaki udah, svaki zvuk, svaki osjećaj tijela, sve je bilo previše stvarno da bi mogla pobjeći od toga. Nije bilo povratka. Gledala je kako se koliba, koja je prije nekoliko trenutaka bila njezina sigurna zona, urušava u ništavilo, nestaje pod njenim nogama. U tom trenutku Mira je govorila, njen glas sada je zvučao sasvim drugi, kao da dolazi iz daleka, iz neke druge dimenzije. Moraš to shvatiti, Marija. Ovo nije kazna, ovo je sudbina. Naša sudbina. Sudbina koju je tvoja majka zapečatila prije mnogo godina kada je donijela tu strašnu odluku. Marija je podigla glavu, pokušavajući razumjeti što se događa. U tom trenutku sve je postalo jasnije. Bila je to cijena koju su ona i njeni bližnji morali platiti zbog nečega što su svi zaboravili, nešto što su svi pokušavali izbjeći. Tvoja majka je napravila izbor i to je bila cijena koju su morali platiti oni koji nisu znali ništa bolje, nastavila je Mira, sada potpuno promijenjena. Tvoje odbijanje da se suočiš sa svojim strahovima, tvoje ignoriranje svega što ti je bilo jasno, bila je samo pogrešna odluka koja je dovela do ovoga. Ali sada si ti ta koja će nositi teret. Marija je osjećala pritisak u srcu, ali istovremeno i olakšanje. Bilo je gotovo. U jednom trenutku pomislila je da je prekasno, no onda je shvatila. Postojala je samo jedna stvar koja bi mogla ispraviti sve to. Prihvatiti. Sagnula je glavu, zatražila oprost. Žao mi je, šapnula je. Nikada nisam shvatila, nikada nisam znala. U tišini koja je uslijedila, tlo se ponovno stabiliziralo. Koliba je nestala, ali sada nije bila samo praznina. Ispod nje se stvorio novi put.
Iako se činilo kao da je ona posljednja žrtva, zapravo je bila ta koja će zatvoriti krug. Razumjela je. Sada je bila spremna nositi teret, donijeti mir u svoje srce. I dok je Mira nestajala u tami, Marija je znala da je sve došlo svom kraju. Osjetila je olakšanje. Oslobodila je svoju dušu. Otvorila je oči, ali sve oko nje bilo je tiho, spokojno, kao da je prošla kroz veliki proces pročišćenja